Pa mislim da je jako bitno potpisati jedan ovakav akt. Radi se o tome da se institucije kao što je naša moramo međusobno pružiti podršku. Moramo se umrežiti i naravno ono što je jako bitno je dobra praksa. Dakle, da vidimo tko radi što i kako to možemo primijeniti u našoj zemlji. Mislim zapravo međunarodno suradnje nešto na čim će povjerenstvo u budućnosti jako puno raditi. Evo, vjerujemo da nam potpora od institucija koje su izvan Hrvatske jako dobro, da zapravo nam će biti potrebno. Mnogi su sugovornici danas naglašavali da kako korupcija zapravo ne poznaje granice, da u današnje vrijeme ta, recimo, i pranje novca i drugi oblici korupcije zapravo se događaju izvan granica država i međunarodno su povezani. Hoće li ovo omogućiti da razmjenjujete i podatke? Pa nisam sigurna da li će ići u tom smjeru koliko razmjena dobre prakse, ono što bi svakako bilo dobro, a postoji jedna inicijativa koja se trenutno isto dešava, jest da bismo tijela kao što naše mogli izmjenjivati podatke vezane za imovinu koju dužnosnici imaju u drugim državama bez posredovanja, dakle, drugih tijela. To bi nam bilo od velike koristi i mislim da bi to bio jedan veliki korak u borbi protiv korupcije i prevencije.